Dobro jutro, balkonski dnevnici. Nadam se da ste lijepo proveli Božić. Mjesec nam je još uvijek u blizancima. I on danas radi opoziciju sa Marsom i Merkurom. Kako je Merkur retrogradan i ušao je natrag u strijelca, oni Mars lagano idu jedan prema drugome. I sad su oni već tu gdje mi njih osjećamo da bi mogli izgovarati stvari koje dugo negdje čekaju da bi se izgovorile, situacija koja nije riješena i onda sa tim Marsom to budu oštre riječi i kažemo možda malo previše, ipak je ovo u strijelcu. Mjesec u blizancima voli obratiti pažnju na 100 stvari odjedanput koje se u principu ne mogu riješiti tako da stalno prčkamo i stišćemo gumbić po gumbić na sve strane, jer ta statura nije složena tak da samo prasnemo na nju i onda da se sve upali kak treba, nego probajte rješavati situaciju po situaciju i nađite smisao i svrhu svega što pričate, zato jer ono kaj osjećamo bi moglo biti jedno i ono kaj govorimo bi moglo biti drugo. Merkur vlada tim mjesecom u blizancima, a on je retro. Sve prvo unutra proradit, čujte sami sebe kako će to zvučat kad vi to izgovorite i nađite onaj punchline, jednu stvar koju hoćete reći i onda pređite na drugu. Okay. Budite si dobri, ćao.